Jaka je olujna bura pravi probleme na širem dubrovačkom području. Vatrogasci zabilježili niz intervencija, a bura je paralizirala zračni promet. Meteorolozi slabljenje vjetra najavljuju za sutra popodne. Zbog bure Lafiti odsječeni od kopna, Postira uopće nije isplovila, a stanovnici Koločepa uputili apele. Poslali smo upit Jadroliniji, čekamo reakciju. Na Pilama započela humanitarna akcija Podijelimo radost Božića. Prikupljaju se paketi pomoći za potrebite stanovnike Borova naselja u Vukovaru. Sabor donio zakon o plaćama u državnoj i javnim službama. Zaposlenici s najnižim plaćama u idućoj bi godini mogli dobiti osjetno povećanje. Dobar večer, poštovani gledatelji u Dnevniku. Bura je na širem dubrovačkom području dovela do paralize skoro svih vrsta prijevoza. Vatrogasci su imali pune ruke posla od požara do uklanjanja stabala, a otočani su ostali odsječeni od kopna. Vjetar bi do sutra trebao oslabjeti, a još danas na našem je području na snazi narančasti meteo alarm. Zbog udara vjetra jačih od 90 km na sat za šire dubrovačko područje još je jučer izdano narančasto upozorenje. Posljedice jake bure bile su očite već sinoć. Vatrogasci su morali intervenirati na požaru na Osojniku. Pa evo, počelo je sinoć negdje, baš u neko gluho doba noći. Na Osojniku smo imali pravi požar, eto, nošen vjetrom. Imali smo malo sreće jer je taj požar bio onako dosta pristupačan za vatrogasna vozila, tako da smo u par sati ga uspjeli lokalizirati i na kraju ugasiti. Površina je bila čak i velika, 400 puta 200, čini mi se da je ta površina, tako da je za zimski požar dosta veliko. Do zaključenja ovog priloga dubrovački su vatrogasci imali 10 intervencija i to na širem dubrovačkom području. Najčešće je riječ o uklanjanju stabala i grana koje su se našle na prometnicama zbog jakih udara vjetra. To je sve zahvatilo cijelo područje grada. Znači, imamo Vukovarsku ulicu, imamo Energopetrol benzinsku pumpu, imamo Sustjepan, Batala, Nova Mokošica, čak dijelom i Komolac, jednu intervenciju, Čempres je pao tamo na rijeci. Pa do jednog intervencije gdje smo davali suport vodovodu, pošto je pukla cijev od vode, a je bilo nezgodno stablo, jedno stalo, morali smo i njega skinuti. Ekipe vatrogasaca prisutne su na više lokacija, svaka grupa ima jedno vozilo i tri osobe kako bi lakše pokrili cijelo područje grada. Grad Dubrovnik ima dosta smo dobru procjenu, tako da zajedno sa našim DVD-ima, koji čak imaju i neku profesionalnu jezgru, zajedno s njima odrađujemo i bez problema za sad te intervencije. To je 10 intervencija, čak i mi bi mogli i 15 intervencija dnevno ovakvih odradi bez problema, u slučaju baš neke izrazite nevremena ili onda bi tražili pomoć, ali za sad stvarno ne treba ništa. A uslijed jakih udara bure stradalo i nedavno otvoreno klizarište u Mokošici. Šteta je nastala tijekom noći, a organizatori Dubrovačkog zimskog festivala zatražili su razumijevanje od svih dok se ne omoguće uvjeti za normalno funkcioniranje. Zabilježena je šteta i na ogradi koja se također treba sanirati. Krilanović je dao i preporuke svim građanima u slučaju da negdje zateknu štetu uslijed vjetra. Svakako neka stabla koja su onako prirodno nagnuta ili koji imaju suhe grane, tu bi stvarno trebalo izbjegavati sa svojim vozilima i prolaziti ispod njih, ali evo, sve je to nekakva sudbina po meni. Bura je uzrokovala i poteškoće u prometu, zrakoplovi ne slijeću i ne polijeću sa zračne luke Ruđer Bošković. Sve linije za i iz Zagreba danas su otkazane ili preusmjerene za Split. Most doktora Franje Tuđmana otvoren je samo za osobna vozila. A uslijed bure Postiran je isplovila, pa su Elafiti danas odsječeni od kopna. Stanovnici otoka Koločepa poslali su dosta oštar apel medijima u kojem između ostalog navode kako se nitko na otoku ne sjeća kad je posljednji put Postira ne plovila upravo zbog bure. Kao problem navode da se sadašnji kapetan u 4 mjeseca od dolaska još uvijek nije naučio pristajati po ovakvom vremenu, pa se boja okrenuti i šipa na jutros.
Kalamotezi ne skrivaju koliko su ogorčeni i ljuti, a vjeruju kako njihovo mišljenje dijele i stanovnici ostalih elafitskih otoka. Poslali smo upiti Jadroliniji od koje čekamo reakciju na današnju neplovidbu Postire. Sa 77 glasova za, 12 protiv i 24 suzdržana u Hrvatskom je saboru donesen zakon o plaćama u državnoj službi i javnim službama. Sukladno tom zakonu, zaposlenici s najnižim plaćama u idućoj bi godini trebali dobiti osjetno povećanje. Prve plaće po novom bi zakonu trebale biti one za ožujak, a doticale bi gotovo 240 tisuća zaposlenih. Novina je i uvođenje dodatka na plaću za učinkovitost rada, koji će moći iznositi do 30%, a bit će moguće i ostvarivanje godišnjeg bonusa za one s najboljim rezultatima. Počela je 17. po redu humanitarna akcija Podijelimo radost Božića, u sklopu koje se na Pilama prikupljaju paketi pomoći, to jest nekvarljive hrane, higijenskih potrepština za potrebite stanovnike Borova naselja u Vukovaru. Ukoliko želite doprinijeti i pomoći, akcija traje još sutra. Caritas Dubrovačke biskupije i ove je godine organizirao humanitarnu akciju pod nazivom Podijelimo radost Božića. Akcija je organizirana u suradnji s Liječničkim društvom. Organizirana je već 17. put, a sve prikupljeno namijenjeno je potrebitim obiteljima Vukovara, točnije Borovog naselja. Akcija je započela danas i ona je trajala do 4 sata, a sutra počinje u 9 i traje do 1, kada se ta akcija zatvara. Donose se paketi nekvarljive hrane, možete donijeti ono što je najljepše u taj paket, da stavite čestitku i da čestitate Božić ljudima iz Vukovara. Podijelite radost Božića. U toj čestitci iznesite svoje želje. Dajte ljudima iz Vukovara malo ove bure, ove čistoće i ovih lijepih želja iz Dubrovnika. Hvala našim sugrađanima koji svake godine, opet naglašavam, ovo je 17. godina zaredom da podržavate tu našu akciju. Podržite i sada, prenesite dobre želje, podijelite radost Božića sa onima koji su u potrebi. Evo, u ime našega društva sam došao ovdje i mi tradicionalno sa Caritasom podupiremo i suorganiziramo ovu akciju. Prošle godine su ovi paketi pomoći išle prema Petrinji, ove godine podupiremo Borovo naselje kod Vukovara, našega grada prijatelja. Volonteri su neumorno stajali na Pilama i slagali pakete pomoći koje će razveseliti stanovnike Borova naselja, a akciji se pridružio i dubrovački biskup Monsignor Roko Glasnović. Pa uistinu se radujem i zahvalan sam svima koji žele na pravi način doživjeti i živjeti Božić, Boga koji nam dolazi sa svojim darovima života i vječnoga života. A onda i mi, evo, 17. godinu sa redom, što je lani je bila Petrinja, ove godine pozdravljam i Vukovarce, Borovo naselje, kojima ide da im uistinu bude radostan i sretan Božić. A dobro je tako da se uistinu treba i želi podijeliti s drugima. To ćemo svi mi, evo, mi ovdje u Dubrovniku osjetiti kao još veću radost i najbolju proslavu Božića, da budemo blizu svima kojima je to potrebno. Akciju su između ostalog podržali grad Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija. Raduje činjenica da imamo priliku pomoć ljudima koji su u potrebi. Naš dubrovački Caritas je uvijek tu kao i uvijek do sad. Malo nas ova zima remeti, ali srca su nam topla, tako da zaista činimo zaista predivnu stvar i evo, pozivam sve naše sugrađane koji su u mogućnosti da se odazovu i da pomognemo ljudima koji su u potrebi. Pa evo, kao i svake godine, mi smo i ove godine ovdje s Caritasom Dubrovačke biskupije kako bismo zaista podijelili radost Božića sa svima onima kojima je to potrebno. Ove godine je to namijenjeno ljudima u Borovom naselju, što nas izuzetno čini sretnima. Samo lani u ovoj akciji prikupljeno 340 paketa nekvarljivih prehrambenih proizvoda i higijenskih potrepština, koje je više od 500 građana donijelo na Pile. Dobar odaziv i ove godine, a točan broj prikupljenih paketa znat će se sutra. A kad smo već kod humanitarnih akcija, jedna je održana i u osnovnoj školi Mokošica. U organizaciji učeničke zadruge Tezora na Bubljaku su se prodavali rabljeni predmeti, a čitav prihod od prodaje ide u ruke potrebitih obitelji.
Inače, Tezoro vodimo kolegica Antonija Lazarević i ja, a uključuje mnoge učenike iz cijele škole. Do sad smo organizirali božićne sajmove, a htjeli smo malo promijeniti. Došli smo na ideju jednog humanitarnog buvljaka. Sakupljali smo nekoliko dana, tjedana, različite stvari, predmete rabljene koje su u izvrsnom stanju, kao što su odjeća, obuća, knjige, slikovnice, igračke i različiti kućanski predmeti i sitnice. U cijeloj organizaciji i provođenju akcije i buvljaka sudjelovali su učenici i roditelji. Ovim putem im se zahvaljujem svima. Pa prikupljeno je otprilike 1100 eura, a cjelokupni prihod ide u ruke obitelji u potrebi. I u nastavku izvještavamo o zanimljivim vijestima. Motomrazovi tradicionalno razveselili djecu u domu Maslina. Poklonima izmamili osmijehe. Naše kamere bile su i na božićnom turniru u stolnom tenisu na Montovjerni. Odazvao se veliki broj natjecatelja, konkurencija dosta jaka. Sutra od 18 sati gledajte emisiju Tjednika, od 18.30 emisiju Županijski impuls. Već tradicionalno motomrazovi posjetili su i darivali djecu doma Maslina. I danas su im poklonima izmamili osmijehe na lica. Kako je izgledalo prigodno druženju susret božićnim blagdanima, snimila je naša ekipa na terenu. Prepoznatljivim zvukom najavili su svoj dolazak ispred dječjeg doma, točnije Centra za pružanje usluga u zajednici Maslina. Motomrazovi i ove su godine razveselili brojnu dječicu doma Maslina prigodnim poklon paketićima. A motomrazovi su kod nas, to je već neka duža tradicija i stvarno se svi veselimo kada dođu i kada izduje vrijeme i kada se vozimo na motorima, jer većina nas vole taj adrenalin, brzine, pa uvijek su poželjni vamo u našoj kući. Što si sve ti dobio? Čips i dara. Je li ti se sviđaju ti pokloni? Da. A koliko voliš što dođu djed, odnosno motomrazovi posjetiti? Puno. Što misliš o tome? Da je to divan dan. Što si sve dobila? Poklon. Kakav? Što sve? Čips, jaja i čokoladicu i liz. Koliko ti se sviđa tako jedan poklon? Koliko ti se sviđa od 1 do 5, je li ti lijepo? Da. A motomrazovi, jesi sretna što su ovdje? Da. Koliko? Puno. A zašto najviše? Sad jer se volim voziti po motoru. Pa u pravilu uvijek trudimo se da to u nekakvim okvirima sigurnosti u prometu napravimo na prometnici tu gdje nema puno prometa i nosimo svima kacige, tako da nije do sad bilo nikakvih incidenata, nadam se neće ni u budući. Osim poklon paketića, dubrovački motomrazovi domu Maslina uputili su još jednu vrijednu donaciju. Mi smo uglavnom higijenski potrepština koje je, s obzirom na veliki broj djece kroz godinu troše, tako da uglavnom to nam je primarno kod kupovine poklona, a u principu svaki put se sa ravnateljicom konzultiramo da vidimo što je najnužnije. Recimo, ove godine je trebao frižider, pa smo kupili frižider, u kvaru im je pećnica špakera, to ćemo isto popraviti svi naše režije do motomrazova i eto, tu tradiciju nastavljamo svake godine, već mislim 20 godina, ne znam točno koliko već, ali
Ja sam i djeda, ima dosta nas koji su i tako i roditelji i mislim ljubav prema djeci i sam taj osjećaj da ima djece možda koje nemaju toplinu doma kako možda imaju naša djeca, tako da nas to ispunja najviše, motivira nas upravo to da i barem ponekad, recimo sad, pogotovo božićne blagdane, novogodišnje, da ih usrećimo, eto, da im izmamimo osmijeh na lice. To je djeci najdraža posjeta, kad dođu s motorima, darivanje, vožnje, tu se Svetom Jakovu, tako da svake godine je to s početka. Uvijek imaju, donose djeci vrijedne poklone. Mi smo kolektiv, sve žene rodim, onda i to neka muška figura znači, pored toga vožnje, dužani su stvarno svi neposredni, prirodni, dragi, topli ljudi. Tako da tu osjećaju djeca njihovu toplinu, ljubav, iskrenost, što se djecu ne može prevariti. Djeca osmijeh s lica nisu skidala, a motom razovi ovom sugestom još jednom pokazali pravi smisao božićnog razdoblja. I ove godine održat će se akcija "Ako piješ ne vozi, samo nazovi". Riječ je o projektu čiji je cilj besplatnim taksi vožnjama smanjiti broj prometnih nesreća. Organizatori udruga Sigurnost u prometu u suradnji s taksi udruženjima. U proteklih 10 godina na prometnicama u Hrvatskoj smrtno je stradalo više od 3000 osoba. Da se nešto hitno mora promijeniti, shvatili su iz Udruge Sigurnost u prometu, koji su prije 5 godina pokrenuli akciju "Ako piješ ne vozi, samo nazovi". Ove godine proširila se na druge gradove, točnije Split i Šibenik. Ono što možemo reći da se akcija provodi od 15. prosinca do 2. siječnja 2024. u dane vikenda, to je petak na subotu na nedjelju, i pozivamo sve naše sugrađane ako popiju koju kaplicu više u te dane, da jednostavno nazovu brojeve telefona koje smo poslali u priopćenju, to je plavi taksi na području grada Dubrovnika, i jednostavno on će biti preveženi od mjesta gdje se nalaze do mjesta njihovog odredišta, to je njihova obitelj, i da se jednostavno na jedan siguran i jedan brižan način vrati do svojih obitelji bez posljedica, to su svakako prometne nesreće u kojima stradavaju mladi ljudi. Upravo je alkohol jedan od 4 glavna uzročnika prometnih nesreća, istaknuo je Pavele, te pohvalio suradnju s taksi udruženjima. Pa evo, mi smo 4 godine to zajedno provodili sa plavim taksijem na području grada Dubrovnika i jednostavno kad su to vidjeli drugi taksi udruženja, s obzirom da je to jedno veliko udruženje koje djeluje na području Republike Hrvatske, oni su se pružili da napravimo zajedničku suradnju, da budu partneri projekta. I mi smo to zaokružili ove godine na područje Dalmacije, konkretno ta dva grada Šibenik i Split. Nadamo se da će sljedeće godine to biti cijela Hrvatska. Akcija je počela jučer, a predstavnik Udruge Sigurnost u prometu kaže kako su već prve večeri imali preko 30 vožnji u 3 grada u kojima akcija traje. Također dobra je stvar kako sinoć nije zabilježena niti jedna prometna nesreća u kojoj je uzročnik bio vožnja pod utjecajem alkohola. Pavela je pojasnio kako se aktivira usluga besplatne taksi vožnje. Znači, ukoliko osoba koja je popila kaplicu više u predblagdansko vrijeme, božićno vrijeme, novogodišnje vrijeme, konkretno sa 15. na 16. i 16. na 17. i sve te vikende, petak, subota, nedjelja do 2. siječnja 2024. jednostavno može pozvati plavi taksi na području grada Dubrovnika i oni će biti preveženi besplatno sa svojih odredišta u obiteljsko okruženje, bez da moraju upravljati svojim vozilom i dovesti u opasnost ostale sudionike u prometu. Jednostavno nazvati volontere koji dežuraju svaku večer od 15. prosinca 2023. do 2. siječnja 2024. i on će biti preveženi besplatno sa volonterima koji dežuraju te večeri. Pavela napominje kako nije cilj akcije sačuvati samo vozače, već i ostale sudionike u prometu. Za kraj je poslao znakovitu poruku. Poštujmo prometne pravila, prometne propise. Ako konzumira alkohol, nemojmo voziti, pozovimo plavi taksi ili kameo, zavisi u kojem gradu se nalazimo. Jednostavno, učinimo ove blagdane sigurnima, ne samo za sebe, ako smo došli u situaciju da smo konzumirali alkohol i sjeli za upravljač, nego i za ostale sudionike u prometu i imovinu, i koristim priliku da svim sudionicima u prometu, njihovim članovima obitelji, gospođama i gosparima grada Dubrovnika, poželim jedan sretan i blagoslovljen Božić i uspješnu novu i sretnu 2024. godinu.
Inače, svake godine u ovo vrijeme i policijski službenici organiziraju različite akcije s ciljem upozoravanja vozača na poštivanje pravila, ali i na potencijalne opasnosti u vidu četiri ubojice, točnije vožnju u alkoholiziranom stanju, korištenje mobitela tijekom vožnje, nekorištenje sigurnosnog pojasa i neprilagođenu brzinu. A sada prelazimo na sportske minute. Poštovani gledatelji, dobran večer. Veliki uspjeh za košarkašice Raguze. Ekipa trenerice Cvetane Matić sinoć je u dvorani Gospino Polje ostvarila vrijednu pobjedu protiv ekipe Trešnjevke 65-51, te na taj način izborila plasman u četvrtfinale Kupa Ružice Megla Rimac. Sjajna je bila u sastavu Raguze Lea Hajdin, koja je postigla 22 koša, a samo 6 manje postigla je Karmen Čičić. Raguza će u četvrtfinalu 20. siječnja sljedeće godine igrati u Gospinom Polju protiv ekipe Folke Borovje. Završni turnir Kupa igra se 16. i 17. veljače 2024. Uoči nove utakmice Kupa, Raguzu već sutra očekuje nova utakmica upravo protiv Trešnjevke, ovaj put u sklopu premijer ženske lige. Derbi ekipa s omjerom 8-2 igrat će se od 16 sati. Sjajna organizacija, vrhunski uvjeti dolaska je boravka u Dubrovniku, veliki broj natjecatelja i iznimno jaka konkurencija. Rezime je izjava sudionika 6. izdanja božićnog turnira koji se održao u dvorani osnovne škole Montovjerna u organizaciji stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color. Puno je ovdje starih prijatelja, natjecatelja, ali u svakom slučaju evo, uvijek ima i onih novih, tako da nekako po imenima vidimo da je konkurencija u nekim kategorijama stvarno visoka, tako da neki će se dobro pomučiti, iako je revijalni turnir, ali dobro će se pomući za medalju. Pa evo, imamo 74 natjecatelja iz 20 gradova ili 4 države, tako da evo, ko što se može vidjeti za mene, onaj. A kategorije su seniora, koja je kao otvorena kategorija, a ostale kategorije su po godištima, to jest između 40 i 50, 50, 60, 70 i imamo čak i u najvećoj 70 plus, ja mislim, 4 natjecatelja. Mi smo iz Mariupolja, ja sam Aleksandar Hnikin i sad smo došli uživati, igrati na turniru. Recite mi, kako ste se odlučili doći u Dubrovnik na ovaj božićni turnir? Nas su pozvali na ovaj turnir i mi smo rekli Dubrovnik, ja sam bio jedan put u Dubrovniku i rekao sam, to je lijep grad i zato smo odlučili da idemo ovdje. Recite mi, evo, 6. božićni turnir, je li vaš 6. dolazak ili možda tek prvi? Ovo je 4. dolazak. Znači, inače, dugo sam radio i živio u Dubrovniku, tako da sam vezan za ovaj grad i ove ljude ovdje. Dosta toga vas veže. U ove 4 godine, je li bilo uspjeha u vašoj kategoriji? Jeste, bude uspjeha. Sad je moja kategorija pred kraj, pa je teška, ali dođem do 3. mjesta, do 2. Bilo je ovaj drugi dolazak, dečki u redu, organizacija dobra, nemam prigovora. Veliki broj natjecatelja iz 4 države, zaista je jaka imena. Pa dosta je težak turnir. Ja igram kategoriju 50 do 60 godina. Mogu reći da mi je lakše bilo u ovoj mlađoj da igram. Sada godina, ali ova naša je najteža kategorija. Recite mi, evo, s obzirom na Dubrovnik, na božićni turnir, 100 natjecatelja, koliko možemo vidjeti, zaista jaka, velika imena. Pa vidimo da je, nama to baš i nije tu poznato. Ja sam bio osobno prije 2 godine, bio je po meni dosta kvalitetan turnir. Bio sam u dobroj formi, imao sam dobre rezultate, čak i u parovima 3, u single 2. I bilo je odlično, odlična ekipa, odlična zabava i odlično druženje. Što se tebe tiče, evo, kakva su očekivanja za ovu godinu? Očekivanja su mi super. Igrao bum i mislio sam da uopće ne bum igrao, a ovak igram i dobro da se zabavim. Više o ovom turniru donosimo u sportskoj emisiji Time Out u ponedjeljak od 20 sati.
A sad se okrećemo malo nogometu. U pretposljednjoj utakmici skupine C elitno kola kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Hrvatska futsal reprezentacija je u Slavonskom Brodu sladala Njemačku 4-0 te tako osigurala drugo mjesto na ljestvici. Hrvatska u zadnjem kolu 20. prosinca gostuje kod Slovačke gdje joj treba pobjeda za direktan plasman u razigravanje. Nakon odigranih dvoboja o svim kvalifikacijskim skupinama bit će poznat poredak pet najboljih drugoplasiranih reprezentacija, pri čemu će prve četiri igrati u doigravanju za odlazak na svjetsko prvenstvo. Na kraju sporta dodat ćemo kako je plivački klub Jug na prvenstvu Hrvatske, koji je stigao tek do pola dijela natjecanja, osigurao čak 15 medalja, 5 zlatnih, 6 srebrnih i 4 brončane. Čestitamo jugašima, a više o njihovom uspjehu donosimo u ponedjeljak u Dnevniku. Do tada, lijep pozdrav! Nedjelja u znaku sunčanog vremena, a bura će do sredine dana oslabjeti. Prevladavat će sunčano na Jadranu i vedro, a unutrašnjost ujutro mjestimice magla koja može biti i dugotrajna, osobito u središnjim predjelima. Vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu će umjerena jaka bura do sredine dana slabiti, a prema otvorenom moru potom će zapuhati umjeren sjeverozapadnjak. Najniža temperatura od minus 5 do 0, na Jadranu od 3 do 8, a najviša dnevna između 5 i 9, u unutrašnjosti te od 11 do 15 celzijevi stupnjeva duž obale. Na jugu Hrvatske sunčano, ali i dalje vjetrovito uz većinom jaku i vrlo jaku buru s olujnim udarima, lokalno vjerovatno i orkanskim, uz koji će prevladavajuća temperatura zraka biti od 8 do 12 celzijevi stupnjeva, no djelovat će i niža. Nedjeljno jutro u Dubrovniku i dalje vjetrovito uz vedrinu i sunčano vrijeme, temperature zraka od 8 do 11 celzijevi stupnjeva. No zbog vjetra činit će se kao da je hladnije. Dalje sunčano i dalje vjetrovito, ali uz manje oborina. Temperatura uz sunčano poslijepodne do 14 celzijevi stupnjeva. Noć vedra uz umjeren sjeveroistočni vjetar, a temperatura zraka do 8 celzijevi stupnjeva. Na Jadranu sve toplije uz vedrinu, no od ponedjeljka je moguća mjestimična magla najprije na sjevernom dijelu, zatim i južnije. Biometeorološke prilike na području cijele zemlje i dalje će biti uglavnom povoljne. Najpovoljnije na područjima uz Jadrana, pozitivan utjecaj stabilnih atmosferskih uvjeta na raspoloženje i koncentraciju meteoropata, u unutrašnjosti zemlje tijekom prije podneva može umanjiti magla koja može pojačati i tegobe kroničnih plućnih bolesnika. Pretežno sunčano vrijeme mnoge će potaknuti na boravak na otvorenom, a boravak na svježem zraku uz adekvatnu zaštitu od hladnoće doprinijet će dobrom općem stanju. Bilo je to sve u današnjem dnevniku. Podsjećamo kako sutra od 18 sati možete gledati emisiju Tjednik, a od 18.30 emisiju Županijski impuls. Hvala vam poštovani gledatelji na pažnji i srdačan pozdrav!